Epidemiološka je situacija u općini dobra. Od 8. srpnja imali su 7 slučajeva zaraze koronavirusa. Idući tjedan je Međunarodni festival mladih Mladifest u Međugorju, te očekuju veći broj hodočasnika zbog blažih epidemioloških mjera. A za hodočasnike koji dođu i kojima je potrebna test kad se budu vraćali u svoju zemlju, osigurali smo preko Doma zdravlja da urade testiranje, tako da tim testom mogu ići van. A sada koliko će ova situacija utjecati na dolazak ove godine, ja vjerujem da će biti onaj dosta hodočasnika ako ne bude zatvaranja sada granica. Upravo zbog vjerskog turizma u Međugorju prijašnjih godina bilo je puno zaposlenih tijekom sezone. Na Zavodu za zapošljavanje u općini Čitluk bilo je od 1900 do 2300 nezaposlenih, a danas ih ima čak preko 3000. Tako da je sve to posljedica korone. Dosta objekata koji su kod nas radili, imali su zaposlene, jednostavno kada nije bilo dolaska gostiju, oni su morali zatvoriti objekte, poslali su radnike na Zavod za zapošljavanje. Kulturno-informacijski centar u Čitluku u prvoj polovini iduće godine trebao bi zasjati u novom ruhu. Vrijednost projekta je 1.700.000 maraka. Novac je osigurala općina preko kredita Razvojne banke. Stara zgrada kulturno-informacijskog centra jednostavno je vrijeme učinilo svoje i sad smo tu uklonili objekat, krenuli su radovi, očekujemo da će sljedeće godine u prvoj polovini godine biti završeni, dobit ćemo jedan onaj višenamjenski prostor gdje će biti, znači, dvorana, bit će vijećnica, bit će još nešto ureda, bit će spomen soba i za branitelje, dobit ćemo jedan stvarno tu lijep objekat koji nam je potreban. Objekt za djecu s posebnim potrebama u Potpolju je završen, ali nije još opremljen. Donator ovog projekta je udruga Sveti Josip iz Čikaga. Udruga Susret je već dolje prešla. Mi sad radimo sa županijom u pripremi osnivanja centra. I vjerujem da će to biti brzo. Evo sad radimo na opremanju, tako da ćemo dobiti jedan stvarno lijep prostor gdje će korisnici imati lijepe uvjete. A sad članovi udruge su bili jednim prostorima tu gore u zgradama što stvarno bili neuvjetni, a to je jedan prelijep objekat, negdje oko 900 kvadrata neto površine. Na zgradi Doma zdravlja proteklih godina radilo se intenzivnije uz potporu svih razina vlasti, tako će se i ove godine sanirati jedan dio krova, te će se raditi na utopljavanju. Ali to nije sve. U Bijakovićima, osnovna škola Bijakovići, završili smo prvu fazu radova, sad radimo na traženju sredstava da završimo. U Čitluku za sportsku dvoranu srednje škole doktora Fraslavka Barbarića natječaj je već dosta vremena od kad je raspisan, međutim još nismo došli do izbora izvođača, vjerujem da će biti uskoro i to, jedan dio sredstava smo osigurali i da uradit ćemo prvu fazu. A isto tako u tijeku su radovi na našoj sportskoj dvorani ovdje na rješavanju problema krova. Dvorana je rađena tamo krajem 90. godina i sad je bila potreba da se uradi i krov. I ove godine osiguran je besplatan prijevoz za učenike osnovnih škola uz potporu vlade HNŽ-a. Općina isplaćuje jednokratnu pomoć za novorođenče, te su osigurali besplatne udžbenike za prvašiće.